Mnogobrojni Tuzlaci i Tuzlanke danas su na svojim rukama nosili bijele trake u znak sjećanja i suosjećanja na prijedorske civilne žrtve rata. Na današnji dan, prije 25 godina, vlasti bosanskih Srba u Prijedoru su izdale zapovijed putem lokalnog radija kojim se zahtjeva od nesrpskog stanovništva da obilježe svoje kuće bijelim zastavama ili plahtama i da pri izlasku iz kuće stave bijele trake oko rukava. Na taj način su počela masovna zarobljavanja, ubistva i silovanja nad Prijedorčanima. A ono što je zabrinjavajuće baš upravo to što fašisti napreduju, a antifašisti ćute i povlače se. I ja ću ovom prilikom poručiti antifašistima da svojim pasivnim odnosom i svojom ćutnjom oni daju direktno doprinos fašizmu umjesto da se otupuju da budemo antifašisti svi. I omladinski pokret Revolt i ove godine je podržao ovu inicijativu s ciljem podsjećanja građana Tuzli na zločine, fašizam i diskriminaciju nad Prijedorčanima. Omladinski pokret Revolt već nekoliko godina sa građanskom inicijativom, jer mi se tiče, obilježava Dan bijelih traka 31. maja, dan sjećanja žrtava Prijedora, gdje su građani i građanke Prijedora prije 25 godina nesrpskog stanovništva bili obavezni nositi bijele trake ako izlaze vani, a na svoje kuće su morali okačiti bijele čašafe ili zastave. Organizatori akcije su bijelim trakama željeli još jednom podsjetiti i upozoriti na to da lokalna vlast negira zločine u Prijedoru, te ne dozvoljava gradnju spomenika ubijenim civilima nesrpske nacionalnosti.